Hvala Isus i Marija, dragi gledatelji, dobra vam večer, gledate još jedno Izdvojeno. Približavamo se velikom tjednu. Prije svog slavnog uskrsnuća Isus je podnio veliku patnju. Na veliki petak Isus je iz ljubavi prema nama prošao Kalvariju. O Isusu ovoj patnji govorimo upravo u večerašnjem Izdvojenom. Prije našeg gosta pogledajte uvodni prilog. Kako bi posrnulog čovjeka izbavio iz ropstva grijeha, Bog se u svome sinu utjelovio, na svijet došao u betlehemskoj štalici, te, kako božićna pjesma kaže, za nas trpio čim se rodio. Bog trpi već kao novorođenče, a svoj zemaljski život Isus završava mukom. Bog, milosrđe, toliko ljubi čovjeka da je svoga sina dao pritisnuti velikim mukama, kako bi čovjeka otkupio. Isus u Maslinskom vrtu moli nebeskog Oca da ga mimoiđe teška muka, ako je moguće, no prihvaća Božju volju. Nakon što je Isus bio bičevan i okrunjen trnovom krunom, zagrlio je svoj teški križ i pošao prema Kalvariji. Isus pati i trpi veliku bol, ali ne zbog sebe, već zbog nas. Jesmo li kada razmišljali kakav je to put prema Kalvariji bio? Nakon križnog puta Isusa nije čekala okrijepa, već križ koji je već nosio na ramenima, a na kojem će biti razapet. Teška bol, ali i neizmjerna ljubav prema čovjeku. Isus u svojoj patnji misli na svakoga od nas, ali on je s nama i u našim svakidašnjim patnjama. Put do uskrsa nije lagan, bez križa nema života. U našim bolima Isus nas uzima na svoja ramena i vodi nas kroz veliki petak, sve do uskrsne zore, kada ćemo vječno biti s njim. A s nama večeras je Don Mile Vidić. Don Mile, hvaljujem se si Marija, dobro došli u Izdvojeno. Hvala lijepa, uvijek bio hvaljen, pozdrav vama i vašim gledateljima. Tjedan smo pred veliki tjedan, još je malo ostalo. Veliki dio od onih 40 dana je iza nas, dakle još je malo ostalo od onoga za što se pripremamo. Idemo opet gledatelje podsjetiti gdje smo mi to točno, gdje se nalazimo, kako iskoristiti to vrijeme koje je pred nama i što je to uopće pred nama. Pa pred nama je jedna velika tajna. Tajna Božje ljubavi, tajna Božje ljepote, tajna Božje krhkosti, tajna Božje nemoći, a istovremeno tajna Božje svemoći. I ovo vrijeme pred nama jest poziv nama vjernicima na ozbiljnost života i na odgovornost poziva biti Kristov, biti kršćanin. Stoga je pred nama doista vrijeme odgovornosti i ozbiljnosti da iskoristimo ovo sveto milosno vrijeme koje je pred nama, da iskoristimo i da ga doista upotrijebimo u ono najbolje, obnovu sebe, svoga života, svojih obitelji i na kraju cijeloga društva. Jer ovo vrijeme koje je pred nama je milosni dar Božji, to je darovano od Boga i zasigurno Bog će nas jednoga dana pitati i za ovo sveto vrijeme koje nam je On darovao, zasigurno trebat ćemo imati odgovornost i što se kaže, dati Bogu račun za sve ovo vrijeme koje nam je On darovao. Mile, sad ću se slobodno izraziti. Nema veze, odnosno ima veze, no ako do sada u ovih prvom vremenu korizme nismo bili možda najbolji, ne treba gledati na to. Treba gledati, kao što ste vi rekli, iskoristiti najbolje ono što nam je ostalo. Dakle, želim pitati, možemo li reći kasno je sada da ja nešto krenem? Da se krene konkretnije pripremati za Uskrs. Imamo li tu neku neslobodu, nego je li kasno? Nikad nije kasno. Dakle, za Boga nikad nije kasno. Bog je strpljiv, Bog čeka uvijek otvorena srca i vrata Božjega srca su uvijek otvorena za nas. Dakle, ne može i ne smije biti kasno. Također, trenutak je sada i nemojmo sebe zavaravati sutra. Sutra nikada ne dođe. Dakle, trebamo početi odmah i sada. Nemojmo sebe odgađati i varati sutra. Upravo to jest najveća zamka zloga.
Bog je tu, Bog voli, tako dalje, lijepo na sve te pričate, ali ti smiješ činiti što hoćeš. Dakle, ne. Ovo je trenutak sada i ne možemo reći ja ću danas griješiti, od sutra neću. Dakle, ako s takvim stavom dolazimo, onda ne možemo. Dakle, na kraju krajeva nije ni ispovjed valjana ako kaže ja ću se ispovjediti pa ću opet nastaviti po starome. Pa ću opet nastaviti kao i prije. Dakle, jednostavno, ovo je trenutak sada kada ja trebam početi iznova. Kada trebam postati novi čovjek, bolji čovjek, pametniji, mudriji i doista živjeti svoje kršćanstvo, živjeti blizinu s Bogom i da Bog bude meni blizu. Naša večerašnja tema je, dakle, u susretu Bogu koji pati. Znamo, dakle, čega se sjećamo na Veliki petak, no evo, prije nego što uđem u samu temu, sad ste me naveli na pitanje, pričali smo o ispovjedi prije emisije, samo da kažemo gledateljima da ne čekaju zadnji trenutak. Uvijek je zadnji trenutak. Dakle, na kraju krajeva, lijepo je što su sveci govorili, da uvijek živim kao da ću sada umrijeti. I da se ponašam tako, a da radim kao da ću 100 godina živjeti. Dakle, mi ne znamo kad je naš posljednji trenutak. Zato uvijek biti dobro spreman u ovom trenutak da mogu doći pred Boga, pred sudište Božije. Da mogu doista doći i reći: Bože, evo to sam ja. Ovo je tvoja slika u meni koja nije toliko zaprljana, gdje u meni se ti možeš prepoznati. I zato imamo lijepe molitve svetom Josipu za sretnu smrt. Da doista ne odemo s ovoga svijeta bez milosti Božije, bez sakramenta pomirenja i bolesničkog trenutka. Dakle, moramo živjeti tako da budemo svjesni da je ovo moj posljednji trenutak na ovoj zemlji. Kada uspoređujemo dva povlaštena vremena u godini, dakle advent i sada korizmu, znamo advent, sve je veselo i raspjevano, sada je malo drugačije. Kada govorimo o našem nekom osobnom odnosu prema korizmi, dakle prema ovim danima što su pred nama još ostali, kakvi trebamo biti, kako se postaviti, dakle, tu? Dakle, i advent i korizma su jaka liturgijska vremena i pripremamo se za velike događaje koje slavimo. Naravno, kontekst je pripreme različit. Adventu se pripremamo za rođenje, za radost, slavlje, a u korizmi se pripremamo za smrt, pokop i tugu. S te strane, oni su neusporedivi, ali s druge strane, priprema, odnosno ono čemu se pripremamo je ista bit, Bog. Dakle, mi se pripremamo za rođenje Boga, ali se također u korizmi pripremamo za obraćenje prema Bogu. Dakle, to su različiti možda konteksti pripreme, ali u biti je isto. Naravno, advent je poprimio jednu svjetovnu, sekularnu dimenziju slavlja, kićenja, raskošnosti i tako dalje, koji zasigurno nije liturgijska priprema. I advent je itekako ozbiljno vrijeme pripreme za Božić. Također je i ono pokorničko vrijeme. I postilo se i u adventu kao što se posti i u korizmi. Ali, nažalost, svijet nas je preuzeo, nadmašio, nadmoćan je čovjek nad Bogom. Kako u rođenju, tako i smrti. I čini nam se da čovjek pobjeđuje, da je Bog nemoćan pred čovjekom. I to je taj jedan fenomen kad promatramo sa strane, pa čovjek je jači od Boga. Natjerao je Boga da se rodi u štalici, natjerao je Boga na križ. Dakle, ali Bog pobjeđuje ne čovjekovom snagom, nego svojom božanskom snagom koja se ne očituje u mišicama jakim, kako pjeva psalmist, nego se očituje u ljubavi, u žrtvi, u poniznosti. Očituje se u Božijem postu i pokori Božijoj koju je činio kroz 40 dana u pustinji. E sad, koliko smo mi danas svjesni svega toga? Evo, spomenuli smo advent, dakle, svijet nas je malo odveo u jednu drugu stranu, možda koja ne bi trebala biti. Korizma je opet tu nekako, tu smo mi, pripremamo se za Uskrs i opet se pripremamo za nešto što ćemo proslaviti, naravno, na duhovan način, da se ovako malo slobodnije izrazim, i na tjelesni jedan način. Dakle, opet ćemo uživati u ručku i u piću, sve to lijepo. No, koliko shvaćamo, dakle, samo biti, evo, i sada i posta, i pokore, i te proslave koja nam dolazi, jesmo li malo, pa i zaboravili na to?
Pa bojim se da mi kao kršćani nismo svjesni biti kršćanin, biti Kristov. A pogotovo nismo svjesni značenja korizme. Ali možda je to i bolje. Jer kad bismo bili svjesni tko je u našoj prisutnosti, koga primamo u Euharistiji, tko je za nas umro, tko je za nas bičevan, tko je za nas krv prolio, ja mislim da bi u tome trenutku mi od jednog velikog uzbuđenja i straha ne bi mogli više živjeti na ovoj zemlji i preminuli bi. Dakle, to je nevjerojatna, Bogu hvala da ne možemo biti toliko svjesni, jer čovjek svojim ograničenostima, svojim umom i razumom ne može obuhvatiti Boga. Mi tek nadziremo. A onoga trenutka kada mi budemo svjesni svega toga, onda zasigurno nećemo biti na ovoj zemlji, nego vjerujem, nadam se i molim da ćemo biti u krilu Božijem. Stoga nismo svjesni toga, ali Bogu hvala, malim koracima približavamo se našem velikom cilju, velikoj sreći. A upravo sve ovo vrijeme, kako kaže sveti apostol Pavao, kad govori o starom Adamu i novom Adamu, da je stari Adam zemljani, tjelesni, a da je novi nebeski, duhovni. I mi smo pozvani biti taj novi Adam u Isusu Kristu, jer je u Isusu Kristu novo stvorenje, a to je uskrsnuće. Dakle, u Isusu Kristu jest novi život. I stoga možda je malo podrugljivo Karl Marx rekao da je lako biti svet ako ne želiš biti čovjek. I bojim se da današnje kršćanstvo, posebno zapada, živi licemjernu svetost. Da smo podosta licemjerni jer ne želimo biti novi čovjek. Ne želimo biti novi Adam, to jest ne želimo biti novi Isus Krist na ovoj zemlji. Jer paradigmu svetosti smo sveli i suzili. Dakle, a biti čovjek jest ono doista na što nas poziva Isus Krist. I stoga biti svet znači biti čovjek, biti novi čovjek, čovjek pisano velikim slovom. Upravo jesam zbog toga upitao, jer možda ponekad shvaćamo ono kako nekada dođe, neću se moliti sada, ostavit ću to za večeras, pa kada dođe večeras, ajde obavit ću ja to za sutra. Ili post, recimo, ne postimo dovoljno, nema veze, ne trebam ja postiti, postiću kada bude Veliki petak, kada moram postiti. Dakle, ko da olako nekako shvaćamo sve to što nam se nudi. No dobro, dakle, Bog... I crkva je tu odgovorna, jer je crkva dosta ublažila post, dosta je ublažila neke mjere koje zasigurno nisu se trebale ublažiti. Dosta smo išli na ruku svjetovnome, dakle, zaboravljajući ipak što se sve ublažuje, posebno oko posta, vrlo su mjere blage. Ja mislim da se Isus to treba... Nisu se ni obavezni postiti. Tako je. Ali dobro, možda se tu ponekad treba i po nekoj vlastitoj savjesti postaviti čovjek. I ne uzima... Savjest je široko. Dobro. Dakle, Bog koji pati, zašto Bog pati? Zašto Bog uzima patnju kao način gdje će biti što je bilo? Često se postavlja pitanje kakav je to Bog koji pati. Ja se pitam kakav bi to bio Bog koji ne pati? Bi li to bio Bog hladan, Bog bezosjećajan, Bog bez ljubavi, kojega nije briga za čovjeka, neki demiurg koji je sa strane stvorio svijet i promatra čovjeka kako pati. Ne, naš Bog jest Bog koji je uzeo naše ljudsko tijelo. Suobličio se nama u svemu osim u grijehu. I francuski književnik Léon Bloy govori kako je Bog zanijekao svoje božanstvo. I kako nema on više, dakle, kao što ima kralj nad svojim podanikom vlast, gospodar nad svojim slugom, možemo činiti što želimo. Ali Bog se brani i Bog pobjeđuje, nastavlja dalje književnik, strpljenjem i svojom ljepotom. I to je taj naš Bog. Bog križa i na križu se vidi njegova svemoć, njegova sila ljubavi. Dakle, često možda mi ljudi u današnje vrijeme, pogotovo u kontekstu rata u kojem se dio Europe nalazi, želimo Boga koji ima atomsku bombu. Boga koji će razoriti. Boga
koji će na moju riječ nešto i nekoga uništiti. I nekako zamišljamo Boga koji će na moju pomisao pritisnuti to atomsko dugme da nekoga uništi. Ne, to nije naš Bog. Naš Bog je Bog mira, Bog ljubavi, nije Bog diktature, nije Bog onaj koji nekoga osuđuje, nego on je Bog koji oprašta, koji oslobađa. Evo, to je razlika našega poimanja gdje bi mi ljudi Boga sveli u naše ljudske okvire i nekako s Bogom bismo upravljali. Zasigurno, mi bismo željeli da budemo iznad Boga. To je stalni problem čovjeka biti iznad Boga. Pa tako i u kuli babilonskoj htjeli su biti iznad. Adam i Eva htjeli su biti iznad. Suvremeni čovjek želi biti iznad Boga. Ali čovječe, sjeti se da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti, da si tek stvorenje, a ne Bog. Naš Bog je i Bog slobode. Dakle, Bog je čovjeku dao na neki način odriješene ruke da čovjek bira. I sad često se nama vjernicima zna sputavati kakav je to vaš Bog koji dopušta toliku patnju, tolike ratove, glad u Africi, recimo, stradavanje čak i nerođene djece. Kako tu odgovoriti onda? Pazite, Bog je dao nama slobodu. Bog je dao nama razum. Bog je nama dao volju. I šta nam treba više? Da se Bog miješa u naš tako svakodnevni život, onda bismo djelovali na temelju instinkta. A znamo da životinja djeluje na temelju instinkta. Čovjek djeluje na temelju razuma, na temelju slobode, dakle slobodne volje, i bira između dobra i zla. I stoga nije Bog započeo ni jedan rat. Nije Bog stvorio svijet, a da nema hrane na njemu. Druga je stvar što je Zapad započeo rat. Druga je stvar što mi, moćniji, uzimamo hranu siromašnije. Druga je stvar nepravde koju je čovjek učinio, a ne Bog. I iz te nepravde Bog je otišao na drvo križa. I to je nevjerojatno. Dakle, Bog je ovisan o ljudskoj dobroti i ljubavi kad se rađa. A šta je čovjek učinio? Čovjek ga je spremio u štalu da se rodi. Bog je ovisan o čovjekovoj pravdi. I šta se događa na dan Velikoga petka, odnosno osude? Čovjek u svojoj pravdi šalje Boga na križ. I doista, Bog je zbunjujući od nemoći Betlehemske štalice do svemoći Golgote, Kalvarije, do svemoći križa. Dakle, vidimo da Bog nije taj koji čovjeku daje patnju, nego čovjek koji odbacuje Boga, taj čovjek pati. Kada razmišljate o Isusovoj muci, dakle, Isus je prošao možda najgore od najgoreh. Pa evo, spomenuli ste i samo rođenje, dakle, rodio se u štalici. Kad onda dođemo, dakle, do velikoga tjedna, dakle, tu je trnova kruna, bičevanje, križni put i razapinjanje. Je li moglo biti gore? Razmišljate li kada baš o Isusovoj muci? Pa je li moglo biti gore? Dakle, Bog je u svojoj svemoći uzeo sve naše patnje. I prošle, i sadašnje, i buduće. I zato Sveti Pavao govori da mi kad patimo, nadopunjujemo, dakle, dodajemo savršenstvo patnje Kristove. Dakle, Kristova je patnja savršena. I Kristo, zamislimo to poput mozaika. I mi svojom patnjom, gdje je tamo ostavljeno mjesto, ugrađujemo svoj kamenčić. I to je to dodavanje toj savršenosti patnje Isusove. Dakle, Bog je patio da bi pokazao ljubav. Dakle, Bog je patio da bi pobjedio. Jer kakav bi to bio Bog koji ne bi pobjedio? A Bog je pobjedio smrt. Što znači smrt? Smrt znači život. I zato u biti nema smrti. Smrt ne postoji.
jedino što ima prelazak s ovoga života. U vječnost, na vječnu nagradu, u vječnost, na vječnu kaznu. Dakle, smrt u smislu da to znači prestanak naše egzistencije, ona ne postoji. Postoji prelazak s ovoga svijeta i crkva uči da se vjernima život mijenja, a ne oduzima. E sada, koja je to promjena? Hoće li to biti na život vječni, u raj, zajedništvo s Bogom ili u život pakla, koji je isto život vječni, ali život bez zajedništva s Bogom. I to je ta najveća kazna čovjeka, da nije s Bogom. I to je ta najveća patnja čovjeka, nisam s Bogom. To je ta duhovna depresija. Čovjek nije s Bogom. Čovjeku fali život. Čovjeku fali ljubav, a život i ljubav je Bog. Da. Evo, kad već spomenjemo smrti, dakle, taj trenutak, kako ste sami rekli, nikako kraj. Isus nam je dao obećanje jedno, ko u mene vjeruje, a koji umre, živjet će. No šta to sada znači? Ne možemo živjeti opet bilo kako. Dakle, opet moramo imati određene moralne vrijednosti. Dakle, imamo s druge strane, recimo, 10 Božjih zapovjedi koje moramo poštovati, ali nekako kršćani kao da su dosta labavi tu. Vjernici su, a u životu nisu vjernici. Pa zapravo, kad malo razmišljam o današnjem življenju vjere, o današnjim kršćanima, čini mi se da mi živimo vjeru od Božića do Velikoga petka. I da se nekako nalazimo u tom intervalu. A zaboravljamo ono najbitnije naše vjere. Bit svega. A to je Uskrs. Ako nema Uskrsa, kaže Sveti Pavao, uzaludna je naša vjera. Uzaludno je sve ovo što mi pričamo. Uzaludan je Veliki petak, uzaludan je Božić, uzaludno je utjelovljenje, uzaludno je svako Isovo čudo, svako njegovo ozdravljenje, ako nema Uskrsa. I stoga kao vjernici nipošto ne smijemo živjeti samo u intervalu od rođenja do Velikoga petka. Tu ne završava život, tu ne završava naša vjera. Vrhunac naše vjere jest uskrsnuće. Ono što je najgore, dio kršćana, dio velikoga svijeta, veliki dio svijeta živi Veliku subotu. Tu veliku neizvjesnost. Kada je vladala tama svijetom, kada se čuli tek samo odjeci tupih udaraca čekića koji su pribijale Isusove ruke i noge na križ, kada se čuje tek odjek Kristova krika bolnoga na križu, i suze i jeca i njegove majke, suze i jeca onih pobožnih žena nad sudbinom toga čovjeka koji je rekao da je Bog. I to je velika neizvjesnost u kojoj su živjeli i apostoli. Nisu znali jesmo li pogriješili, jesmo li pošli uz krivoga čovjeka, je li nas prevario, je li on jedan još od varalica koji je došao i ništa. Sutra će nas i smijati. Zato su oni od toga srama pobjegli, od straha. Pa opet nas je neko prevario. I bojim se da danas živimo tu neizvjesnost Velike subote. Da živimo u tome vremenu Velike subote koje je labavo, koje je klimavo. Koje je jednostavno vrijeme jedne velike vjerske indiferentnosti, odnosno neizvjesnosti. Što se je dogodilo? Ako je završilo sve na Velikom petku, kuku nama. Uzalud je završilo. Da. Ali s druge strane, kao vjernici koji i ne znamo baš, dakle, koji živimo kao da Boga nema, pa je neko lijepo i dosjetljivo rekao, ako Isus jest uskrsnuo, kuku nama. Ako Isus nije uskrsnuo, opet kuku nama. Da, zato pozvani smo, dakle, biti vjernici kad iziđemo nedjeljom iz crkve. Dakle, evanđelje živjeti svojim životom i svojim primjerom svjedočiti drugima. Kada u životu naiđu patnje, ali kada i naiđu radosti, gdje je tada Bog? Pati li Bog zajedno s nama i tada, iako se Isus proslavi, iako je uskrsno, pati li Isus i dalje s nama kada smo u nekim životnim iskušenjima? Ili jednostavno promatra? Bog je tu.
Bog je u našim patnjama, Bog je u našim radostima. Zapravo u onim trenutcima kad najviše patimo, tada nas Bog uzimlje na svoja ramena i nosi. I simbolika je to meni lijepa. Dakle, Bog se udostojao na putu svoje muke, križnoga puta, zatražiti pomoć od čovjeka u osobi Šimuna Cirenca. Dakle, on se udostojao prihvatiti pomoć čovjeka. To znači čovječe, i ti se udostoj zamoliti i prihvatiti Božju pomoć u tim trenucima. Kao što je tada u Isusovoj muci jedan čovjek uzeo križ Isusov i nosio ga, tako Isus uzima nas i naše križeve na sebe i nosi ih u onim trenucima kada je nama najteže. A ni u jednom trenutku Isus nas ne ostavlja. A on je 3 puta pao pod križe, a to je nama znak. I ti, kad god padneš, ustani se, idi do kraja. Ne smiješ ostati ležati pod križem. Ustani se, idi naprijed. Idi, čeka te veliki petak, istina, ali čeka te i slava uskrsnuća. Bez križa nema života. Da. Nema, naravno. Pitao sam prošli put, gosta, odnosno pretprošli put, pitat ću i vas, kada u životu dođu patnje, je li ispravan način razmišljanja sada sa sličnima o Isusu? Naravno, mi kroz svoju patnju se suobličavamo Isusu. Ima jedna istinita, lijepa zgoda. Domaćica jednog našeg svećenika, oba dvoje su pokojni, neka im Bog da pokoj vječni i život vječni, bila je boležljiva. Imala je dosta teških bolesti, kronični, i cijeli život je strpljivo nosila. I jednom ju je župnik našao u crkvi kako plače. I upitao ih je, šta ti je? Zašto plačeš? Kaže, ima 3 dana, ništa me ne boli. Pa da Isus nije na me zaboravio. Dakle, itekako se u svojoj patnji suobličavamo Isu Kristu, itekako nam je tu Bog bliz. I zato i jest evanđelje, evanđelje siromašnih, onih koji pate, zato Isus došao upravo radi siromašnih, onih koji pate. Stoga Isus i kaže, teško će bogataš u kraljestvo nebesko, prije će deva kroz uši iglene. Dakle, ne to što je kraljestvo Božije zabranjeno bogatašima, nego zato što bogataši misle da su jači od Boga i što oni ne vide, ne osjećaju, ne suosjećaju ni s Bogom, ni s čovjekom koji pati. Sad, kada dođu dakle određene životne patnje, dakle, Bog je pritisnuo Isusa, pritiska i nas nekada, no puno lakšim križem, onim križem koji mi možemo podnijeti. Zašto se to događa i zašto, pod navodnike, tu ostati siromašan, ne postati ljutit na Boga, već ponizno prihvatiti križ? Kako to napraviti i kako razumijeti taj smisao križa našeg osobnog? Dakle, smisao križa jest smisao života, smisao sreće. Dakle, vječne sreće koja dolazi. Stoga križ i patnja nipošto ne smijemo promatrati završetkom Velikoga petka. I da je tu završetak. To je besciljno i zasigurno onda ne možemo podnijeti ni križ ni patnje. Nego križ i patnja, kako naša osobna, tako i zajednička, društvena, promatramo da idemo izvan Velikoga petka. Preko Velikoga petka do uskrsnuća. Dakle, ono našoj vječnoj sreći, vječnom dobru, ono prema čemu mi težimo i što želimo postići u svom životu, a to je vječni život. Dakle, teolog Bonhoeffer je govorio kako nije smisao religioznog čovjeka na ovoj zemlji činiti religiozne čine, nego je cilj poput Krista postati dionikom patnje ovoga svijeta. I stoga to je cilj, dakle, postati dionikom patnje kako bismo došli do onoga što slijedi iza patnje, a to je slava uskrsnuća. Kada govorimo, dakle, o Velikom petku, o onome što će se dogoditi sljedeći
tjedan, dakle, za vjernike malo da im, Američi, lakše objasnimo što bi za njih trebao predstavljati sam taj dan, kako ga ispravno obilježiti, kako ispravno se postaviti taj dan, kako ga proživjeti? Pa evo, crkva i liturgija je bogata toga dana. Doista muka, put križa, post, nemrz, ljubljenje križa, klanjanje pred grobom, doista su jedna pomoćna sredstva koji mogu uzdignuti našu dušu, uzdignuti prema Bogu i da budemo svjesni da ćemo i mi jednoga dana biti u tome grobu gdje je Isus, da ćemo i mi jednoga dana leći u taj grob, ali također svjesni da ćemo i mi jednoga dana ustati iz toga groba i da će taj grob biti prazan. Ja bih ovdje naglasio posebno milost žrtve koju današnji čovjek izbjegava. Nije ovdje samo pitanje žrtve da postimo, nego prije svega žrtve koja mijenja naš život. I to je poimanje žrtve u današnjem svijetu vrlo pogrešan. Naprimjer, ljudi odluče nešto učiniti dobro u korizmi, jedva čekamo da to završi i da nastavimo po starome. Korizma je vrijeme koje mijenja čovjeka. Vrijeme naše promjene. Ako se odrečemo, na primjer, cigareta, i s tom mišlju da jedva čekamo kad će svanuti Uskrs, pa opet zapalimo, ništa nismo učinili. Odrečem se alkohola. Jedva čekam Uskrsno jutro da se opet napijem. Ništa nismo učinili. Nego je to smisao promjene života na bolje. I upravo Veliki petak jest velika snaga duhovna da doista mi napravimo i učinimo prave odluke u svome životu. Promjena života, obraćenje. Ali obraćenje nije trenutak. Obraćenje je proces. Obraćenje je do kraja života. Kao što danas vole reći, odgoj ili obrazovanje cjeloživotno, tako i obraćenje cjeloživotni proces. Ono nije samo jednog trenutka, nego svaki trenutak, svaki sekund se obraća unatoč padovima. I Isus je 3 puta padao pa se dizao. To ne znači ako padnem da kažem ja to ne mogu. Zamislimo da Isus 1. put pod križem rekao ja to ne mogu. Pa ha još malo, ha još. Pa 2. put, ja sad stvarno ne mogu. Pa malo priteče Šimun, pa malo Veronika, pa malo žene. Dakle, vidimo kako može. Tako i u našem životu. Uvijek ćemo imati i Šimuna, i Veronika, i žena, i majka koja nas prati, i učenici koji su nas možda razočarali, ali ostao je Ivan, jedan koji je pomogao. Ali smo mi nekako ljudi skloni tome da se poznamo u same sebe ili u druge ljude, a ne u providnost. Koliko se sjećam, vi ste mi jedan put rekli, moli se za Božju providnost. Mi ljudi se malo molimo za Božju providnost. Koliko je to bitno? Kako, dakle, sve one patnje koje mi imamo ostaviti, prepustiti Bogu. Reći, Bože, ti to riješi, ja sam tu. Jednostavno to zvuči, ali kako to u praksi napraviti? Pa, patnja, bol, dakle, to su sve sastavni dijelovi našega života. I naravno, to nas pritišti. To je veliki teret na nama. I želimo naći izlaz. I čovjek je kao čovjek. I danas čovjek želi vladati svime. Ne želi da ima netko iznad čovjeka. On želi biti onaj čovjek koji je pobjedio Boga. I šta se događa? U nevolji toj i u svojoj oholosti, što je uzrok prvoga grijeha i svakoga grijeha, početak je oholost, šta činimo? Tražimo čovjeka. Tražimo gataru, tražimo iscjelitelja, onaj koji će nas ozdraviti, onaj koji će se za nas za nešto pobrinuti i nadamo se kako će onaj tamo negdje nama pomoći. I što je dalje od našega mjesta stanovanja, mislimo da je bolje. Pa kad tako priča, on živi u nekakvom selu, teško je doći do njega, kad dođeš malo je čudan i tako dalje. I svi želimo hrliti tamo. A sve to nas pismo podučava. Uzalo se od čovjeka nadati spasenju.
odnosno doslovno kaže psalam, uzaludno se od konja nadati spasenju. Onda druga stvar, kad vidimo da od čovjeka nema spasenja, olako idemo u nekakve duhovne pokrete, sekte, olako idemo u nekakve prirodne religije i tražimo spasenje od krivoga Boga. Jer je doista teško i nama ljudima neprihvatljivo tražiti od Boga kojeg je čovjek razapeo, kojeg je čovjek ubio, kojeg je čovjek pobjedio. Dakle, doista je teško se zagledati u krvavo i popljuvano lice Božije i vidjeti da u Kristu koji ja vapi iz križa, koji je razapet, krvav, popljuvan, krvavim znojem oznojen i reći, ti si moj Bog. Ti si taj koji mene spašava, ti si taj koji moje patnje pozna, ti si taj kojim sam ja spreman predati sebe. Ti si ta moja lađa koja me vodi vječnome spasenju. Jer svi želimo ploviti sigurnom lađom. Za Titanic su govorili, Bog mu ništa ne može. Pa tek jedan komad leda mu sve može. Želimo ploviti na sigurnoj lađi. To je jahta, to je neki veliki brod, siguran, pun čamaca za spašavanje. Ona prava, istinska lađa, Božja lađa, najsigurnija lađa koja nas vodi u vječnu luku spasenja, jesu tek dvije prekrižene grede. Da, mi smo skloni traženju teško nekih, je ući na tu lađu. Mi smo skloni traženju nekih ekspres rješenja, da ih tako nazovimo, često nas ta rješenja nas znaju dovesti još u veće probleme, pored Isusa, što ste rekli, koji tu čeka i kao što smo malo prije spomenuli, nije samo onaj koji promatra, već je već uzeo i nas i naš križ i nosi nas. Getsemanski vrt. Isus moli, Oče, ako je moguće, nek me mimoiđe ova čaša. Dakle, vidimo Isusa koji je ljudski, dakle, tu postupa, ali Bog je rekao, ide to dalje, da tako kažem. Tako je nekad i u našem životu. Možda bi ponekad htjeli izbjeći ono što nas snađe, a ne možemo. E sad, što nam govori sami Getsemanski vrt? Čemu nas on uči? Pa sami Getsemanski vrt uči nas prihvaćati. Uči nas prihvatiti volju Božju. Dakle, shvatiti da nije naša zadnja. Da je ipak Božja zadnja. Čovjek bi želio da je njegova zadnja. Iz toga je mislio svim ovim svojim postupcima da je njegova zadnja. Ipak je Božja zadnja. Ali također uči nas ovaj vapa Isusov, Bože moj, zašto si me ostavio? Ta osamljenost u Getsemanskom vrtu, njegovo znojenje, njegova molitva, uče nas da tražimo od Boga pomoć. I u svojoj patnji, i u svojoj boli i muci, Isus Krist nije bio sam. Otac je bio s njim. Njegov otac, naš otac je s njim. Želi nama time reći, niste ni vi sami u svojim patnjama, u svome Getsemanskom vrtu, u svojoj vlastitoj kalvariji, na vlastitome brdu razapeća, nisi sam. Ja sam s tobom. Ja ti pomažem. Razumijem tvoje vapaje. Razumijem tvoj vapaj da te mi mimoiđe kalež muke. Ali razumi i shvati da je itekako potrebno da do kraja ispiješ taj kalež muke, taj kalež gorčine, kako bi mogao u vječnosti biti kalež sreće i ljubavi. Pitao sam vas nešto o tome, pardon, na početku pitat ću vas opet, pati li Bog, dakle, na neki način danas, evo, recimo, mi se znamo dičiti kako smo mi veliki vjernici tu, dok je istovremeno patim od bogopsovke. To jako vrijeđa Boga, to znamo, ono, boli li to Boga? Pa naravno, mi s naše strane Bogu ne možemo naštetiti ništa. Niti je Bog veći zbog naše dobrote, niti je Bog manji zbog naše psovke ili zloće. Ali ono što srce Božije
to božansko srce, njega boli naša psovka, njega boli naš grijeh, njega boli naši međusobni odnosi. Dakle, Bog zajedno s nama pati i u nama. To smo i rekli, Bog ne može gledati onoga koga voli i koga ljubi sa strane, a ne pomoći mu. Dakle, Bog naš tu je osjetljiv. Bog je sve mogući, ali čini mi se na molitve svoje majke i ovako na ovu našu patnju da se tu Božje srce raznježi i da je tu nemoćan. On tu mora pomoći. Evo, to je nekako, čini mi se, Božija slaba točka. Božija slaba točka je čovjekova patnja i zagovor njegove majke. Da, naš Bog je zbog milosrđa. Tako je. Dakle, Bog koji doista ne može ostati hladan i nijem na našu patnju, pogotovo patnju nevinih i dječice. Malo prije ste spomenuli, Bože moj, zašto si me ostavio? Što kada se, je li problem zapravo kada mi tako razmišljamo u svojim životnim križevima ili je možda problem kada prihvatimo stanje kao takvo, dakle da nas je Bog stvarno ostavio, iako Bog kaže nikada te neću ostaviti? Pa gledajte, svaki čovjek zapravo kad poviče Bože moj, zašto si me ostavio, možda bilo bolje zapitati se jesam li ja Boga ostavio? Jesam li se ja udaljio od Boga? Jer Bog se nije udaljio od mene. Ali naš Bog nije nasilan, nego je Bog koji čeka, koji je tu, koji je kraj mene. Stoga u ovim trenucima naše suhoće Bog želi da dublje zaronimo, da dublje uđemo. Jer naš Bog nije površan, nego doista želi da dublje uđemo u njegovu milost. Ne možemo osjetiti Boga ako doista u životu nismo malo propatili i pretrpljeli. I stoga upravo je patnja, bol, trpljenje jedna ulaznica u taj jedan ogromni Božji svijet ljubavi. Stoga nemojmo se bojati toga. Teško jest i strah nas je. Ali nemojmo se bojati toga trenutka kada ćemo kroz patnju doći do Božje ljubavi. Stoga Bog nas ne ostavlja, mi se znamo udaljiti od Boga ili u svome svijetu nekako zaključati se sami sebe od svijeta i od Boga. Bog će naći načina kako nam pomoći. Ali mi zapravo pitanje želimo li prihvatiti tu pomoć. Jer Bog će nam pomoći i preko drugoga. Bog će naći načina kako pomoći čovjeku. Bićeš mu na cirenaca tu. Nekako smo mi u svojim križevima usmjereni na sebe najviše, naravno. No kad gledamo Isusovu patnju, koliko je Isus mislio na sebe, a koliko na nas? Pa zapravo cijela patnja Isusova je bila za nas. Mi smo egocentrični, a Isus je altruista. Isus je raširio ruke pri rođenju i raširio je pri razapinjanju. I time želi privući cijelo čovječanstvo Bogu. I svaki trenutak Isusova života je trenutak života za drugoga, za čovjeka. I svaki trenutak njegova boli i patnje je za čovjeka. Stoga on nije mislio na sebe, nego je mislio na čovjeka. On je mislio koliko čovjeka voli i ljubi. I to mu je dalo snagu da ide do kraja. I nama, ako doista mislimo na drugoga, koliko ga volimo i ljubimo, daje snagu životu. Tako majka nikada neće pomisliti kako je teško noću ustati kada dijete zaplače. Nego će od radosti ustati da vidi što je. I to je ta ljubav. Možda je Božija ljubav najsličnija majčinskoj ljubavi. I stoga ima li to jedna majka koja će pustiti da cijelu noć dijete plače, a da mu ne pomogne? Doista, vjerujem i nema. Osim ako se, ne daj Bože, radi o nekoj bolesti, bilo psihičko ili nekoj drugoj. Ali doista, u svakom trenutku i majka je ta koja bdije. Zanimljivo je, otac spava i dijete treba malo jače plakati da bi se otac probudio.
A majka se budi kad ono dijete onu cuclu izbaci iz usta, majka je već budna i bdije nad tim djetetom. Tako i Bog. Dakle, on je podnio i muku i križ i smrt, sve radi čovjeka. Ali ne zaboravimo, on je uskrsnuo radi čovjeka. To je bit. On je uskrsnuo, on je pobjedio. Dakle, svojom smrću na križu, on je pobjedio ne smrt našu kao takvu, nego otkupljenje nam donio. Jer rekli smo da nema smrti. On je na križu nama otkupljenje darovao. Spomenuli ste majke, Isus je imao majku koju mi danas, dakle, svi imamo, našu nebesku majku Mariju. Papa Franjo često svoje podnevne nagovore nedjeljom završava Gospinim blagoslovom. Mi ćemo večerašnje vaše gostovanje završiti pitanjem kada govorimo o patnji, koliko je Gospa patila, što mislite? Pa evo, sve se slažemo, osim jednoga, dakle, nije samo Isova majka, ona je naša. Naša majka, da, naša nebeska majka, da. Jer vidimo i tu Isovu širinu, da je i nama svoju majku dao za majku. Dakle, majka kao majka, ona je patila. Ali na jedan drugi način, na naš izričito ljudski način. Ona je patila za svojim sinom, ali je i znala i čvrsto vjerovala. I znala je da je to radi čovjeka. Dakle, Bog je patio. I Bog je patio za svakoga čovjeka i podnio muku na križu. Ali majka Marija je pokazala nama kako mi u svojim patnjama trebamo gledati prema križu. Odnosno, pokazala nam je šta znači smisao patnje. Zasigurno ni njoj nije bilo lako uzeti tijelo mrtvoga sina u svoje naručje. Ali je bila hrabra i vjera je nije napuštala, jer je znala da je to cijena koju Bog mora platiti za čovjeka. Znala je da je to onaj smisao preko kojeg dolazimo do vječnog cilja i da je ta patnja smisao. Zapravo, ne samo smisao, patnja je mudrost. Ona je mudrost. I čovjek koji prođe kroz sito i rešeto patnje, taj čovjek je mudar čovjek. I zato mi vjernici doista osjećamo veliku bliskost sa Gospom, sa našom nebeskom majkom, jer i ona nas uči kako strpljivo podnositi patnje i uvijek smo joj slobodni doći i reći djetinjom, otvorenošću, što nas muči, gdje je problem i zasigurno znamo da ona neće ostati gluha na naše vapaje i molitve. Da. U redu, Don Mile, evo, puno vam hvala što ste bili moj večerašnji gost. Nadam se da će gledatelj izvući nekoliko bitnih poruka iz vaše priče. Dakle, do Uskrsa je ostalo, pa ne još puno vremena, ali nikako premalo vremena da bi se pripremili, dakle, za samu proslavu Uskrsa. Smisao križa smo možda malo bolje večeras razumjeli i nadam se da naši gledatelji neće bježati od križa, već će tražiti pomoć u Bogu, u Isusu, ali u njegovoj majci Mariji i u našoj majci Mariji, kako smo to rekli. Puno vam hvala što ste bili moj večerašnji gost. Hvala vama i pozdrav vašim gledateljima i evo neka su sretni i blagoslovljeni ovi predstojeći blagdani s jednom porukom da ne zaboravimo da trebamo i mi umrijeti. Smrt nije kraj. Poštovani gledatelji, ostanite još koji trenutak uz nas, slijedi pregled dana. Sveti Otac se u svojoj katehezi na općoj audijenciji srijedom osvrnuo na svoje apostolsko putovanje na Maltu proteklog vikenda. Istaknuo je kako je geslo ovog pohoda nadahnuto upravo time što je Malta vrlo rano primila evanđelje, jer je apostol Pavao doživio brodolom u blizini njezinih obala i spasio se zajedno s više od 270 ljudi. Knjiga Djela apostolskih svjedoči kako su ih Maltežani dočekali s nesvakidašnjim čovjekoljubljem.
U katehezi je između ostalog govorio o susretu s migrantima i kazao kako je svaki od njih jedinstven, kao osoba sa svojim dostojanstvom, korijenima i kulturom. Svaki od njih nositelj je beskonačno većeg bogatstva od problema koje za sobom može povući prihvat migranata. Na temu prihvata izbjeglica poručio je kako smatra da je vrlo bitna organizacija, o čemu je govorio na susretu s migrantima na Malti. Ponovio je kako je potrebno prije i isplanirati prihvat zajedno na međunarodnoj razini. Naglasio je kako su pokretači centra Ivan 23. na Malti učinili kršćanski izbor i zbog toga je prozvan laboratorijem mira. Također, iz dvije biskupije ove zemlje otišlo je puno svećenika i redovnika, ali i vjernika laika, koji su diljem svijeta pronijeli kršćansko svjedočanstvo. Kao da je prolazak svetog Pavla ostavio misije u DNK Maltežana, poručio je Papa Franjo. Prije završetka audijencije i molitve Oče naša na latinskom jeziku, ponovno je uputio apel za mir u Ukrajini. U ruci je držao ukrajinsku zastavu koju su mu donijeli iz izmučenog, ispaćenog i bombardiranog grada Buči, gdje se dogodio i masakr. U dvorani Pavla VI. Osobno je pozdravio grupu djece s majkama, izbjegle iz Ukrajine pred strašnim ratom. Trodnevno euharistijsko klanjanje u katedrali Svete Stošije u Zadru završeno je u utorak 5. ožujka. Ta je korizmena specifičnost osobito prisutna u Dalmaciji. Prema jednom talijanskom izvorniku, korizmeno klanjanje kojim se želi štovati i Isusovu muku u spomen na 40 sati njegove agonije, počela je upravo u Zadru u srednjem vijeku, odakle se proširila tada u Veneciju i cijelu ondašnju Mletačku republiku. Ja se sjećam kao mali da smo mi imali ove naše župe dvije u Zadru i zajedno sa samostanima, da smo imali svak svoju vrijeme kad se klanjalo. Znači, počela bi župa Svetoga Šime na treću korizmenu nedjelju, Sveta Marija, samostan Benediktinki, oni bi nastavili sljedeću nedjelju i sad na glušnicu dopada je nas red. Nakon Uskrsa bila bi klanjanje u Svetoga Frane. Mi smo znali imati popis, tako da je svaki sat morao pokriti svoj svećenik, počeo bi nadbiskup i on bi i bio na blagoslovu završnom. Vrijeme pri završetku korizme, pogodno vrijeme da vidimo što smo napravili od korizme, da napravimo nekakvu, rekao bih, bilancu kod sebe, da vidimo gdje smo zapeli, gdje nismo uspjeli, zbog čega. To je prilika, zgodna prilika da se nađemo malo na samotnom mjestu. Mnoge naše crkve za nas postaju oaza duhovnog promišljanja, molitve osobne. U korizmi čovjek se nastoji popraviti. Kada je nešto osjetio da je postigao, da ima na čemu zahvaliti, riješio se možda nekih navezanosti, grijeha, možda je počeo više ljubiti. Ja se sjećam da sam jedan put kad sam proveo neko vrijeme u samostanu, pa sam puno se molio i ovo ono, i kad sam se vratio u Zadar, baš je bilo klanjanje. Ja sam bio oduševljen, ali nekad čovjek kad je opterećen svim, možda neće doživjeti toliku ekstazu, ono oduševljenje kad je pred presvetim, ali Isus ga možda liječi na taj način da samo stoji pred njim i gleda i gleda i da nema što reći, nema ništa iz svoga srca, nego takav jad, bijedu i reći sebe, evo takav sam, takav sam, takav sam. Ali i smisao stajanja pred Isusom je velika stvar. Ti ne znaš kako on ulazi u tvoje srce. Jednog dana ćeš to vidjeti. Isus je rekao, ne boj se stado malo, ne trebamo mi biti tjeskobni što bude 2-3 čovjeka. Možda molitva jednoga će biti puno veća, puno jača nego da ih je tu stotina. Samo je važno da on tu pomalo je prisutan, da on ne iščezne iz naših srdaca na bilo koji način. Zato koliko je naš trud mali, on će nama oploditi sigurno to puno više. Ali to nije sada momentalno da doznamo, nego onda, gore. Reci mi koliko se moliš pa ću ti kazati koliki si vjernik. Jer zapravo po molitvi se
upravo mjeri i naša vjera. Na klanjanju se pjeva i psalam 51, ispovjed raskajanog grešnika. Taj Davidov psalam želi nas protresti i potaknuti na razmišljanje. Smiluj mi se, Bože, po velikom milostrđu svome i po velikom smilovanju izbriši moje bezakonje, moje krivice, moje grijehe, a on nije ni sudac, ni nemilostrdan, nek baš obratno, milostiv, dobrostiv, koji poziva evo na obraćenje. Don Josip ohrabruje susretom Isusa i bludnice. Isus je želio opet svratiti pozornost na ljubav Božju, na njegovo neizmjerno milostrđe. Nijedan grijeh ne može nadići Božje milostrđe. Evo, Bog želi da i mi se obnovimo u duhu, u vjeri, u svome životu i da idemo u susret Uskrsu kao novi ljudi. Jer i Sveti Pavao kaže, što je za mnom, to je prošlost. Nemojmo se na to više navraćati. Naši ljudi znadu najobičnijim rječnikom kazati, ne čeprljaj po starim ranama jer ćeš je raskopati do te mjere da će postati još veća. Naš Bog milostrdan, da je On ljubav, da je On dobrota, to je najljepše ime za Boga. Riječki nadbiskup koadjutor monsignor Mate Uzinić susreo se u velikoj vijećnici nadbiskupskog ordinarijata u Rijeci s učenicima osnovnih škola, pobjednicima županijskog nadbiskupijskog natjecanja iz vjeronauka koje se održalo 15. ožujka na temu Sveti Ignacije Lojolski i družba Isusova. Čestitajući im na postignutim rezultatima, istaknuo je da je još više važan njihov uloženi trud i zalaganje u usvajanju zahtjevnog gradiva. Učenike je potaknuo da nasljedujući svetog Ignacija i poznavajući njegov put od obraćenja do svetosti, usmire svoj put ka tom cilju. Na tom putu uzore mogu pronaći u suvremenim svecima, te kao primjer naveo dječaka blaženog Karla Akutisa. S obzirom da je životom i godinama puno bliži današnjoj djeci i mladima, monsignor Uzinić je upravo knjigu o ovom budućem svecu darovao učenicima i njihovim vjeroučiteljicama. Uz knjigu darovao im je krunicu, uz poruku da kad molimo krunicu, hodamo s Isusom i njegovom majkom. U ugodnom razgovoru s nadbiskupom, učenici su iznijeli svoja iskustva s vjeronaučne olimpijade, kao i njihove mentorice, usvrnuvši se i na gradivo koje nije bilo lagano, te pripreme koje su zahtijevale sustavniji pristup. Mi smo iz osnovne škole Fran Franković i svaki petak u podne smo se specifično baš spremali za županijsko natjecanje i uvijek smo se molili pred kipom, mali kip ovoliki Marije Monserrata. To je jedna od onako činjenica iz Ignacijevog života koja je bila ono kao da je s nama u istoj prostoriji zbog tog kipa. Pred tim kipom se Ignacije moli za svoje obraćenje. Mi smo cure iz osnovne škole Zamet, Marta Perčić, ja sam Marta Srdoć, ovo je Matea Babić i još jedna članica Lucija Fajta koja danas nije mogla nažalost biti s nama ovdje. Znači, nama se najviše dojmala ova tema zato što su i u našoj župi Isusovci i dok smo prolazili kroz knjigu, kroz tekst, dok smo se upoznavali sa Svetim Ignacijem, kad nam nešto nije bilo jasno ili smo htjeli saznati više, obratili bi se našim svećenicima iz naše župe, jer smo mi iz župe gdje su Isusovci. Jako nam se sviđalo mi smo također u našoj župi se moli molitva Svetog Ignacija na svakoj misi, pa i to nije bilo u našem gradivu ni za školsko ni za županijsko natjecanje, ali eto, mi smo to naučili jer na misi čujemo. A svi oni su nadbiskupijski ponos koji u godini Svetog Ignacija potiče sve da ono što čine po uzoru na Ignacijevo geslo na sve veću slavu Božju.